Papa Franja, oče naš, koji si na nebesima, koji jesi na nebesima. Zanimljivo mi je to lociranje na nebesima, čini se potpuna bliskost onoga koji govori tata, a s druge strane i udaljenost. Između ove bliskosti i udaljenosti nastaju religije. Možda je u našoj najljepše to što nije čovjek taj koji traži Boga, nego Bog traži čoveka. Šta su nebesa? Nebesa označavaju Božju veličinu i svemoć. On je prvi, on je veliki, on je taj koji je... Nas je stvorio. Nebesa označavaju neizmjernost njegove moći, njegove ljubavi, njegove lepote. Sjetimo se Boga Avramovog koji mu prilazi i kaže, ja sam Bog svemogući mogući, po mojoj volji živi i budi pošten. Prva Mosijeva 17, stih 1. Gledaj, idi napred, veruj, uzdaj se, nemoj da posustaješ. Dakle, Bog tako blizak, ali imajmo na umu da se Bog objavio i na Sinaju a treći dan kad bi ujutru gromovi zagrmješe i munje zasjevaše i posta gust obak na gori i zatrubi truba, veom jako čitamo u drugoj knjizi Mojsejevoj glava 19. stih 16. A gora se sinajska sva dimjaše jer siđe na nju gospod u ognju i dim se iz nje podizaše kao dim iz peći i sva se gora tresijaše veoma. Bog se objavio u slavi, u svetlosti, u dimu, u oblaku, pokazuje svoje ogromno veličanstvo i to je nešto teško shvatljivo. Ja, ti, mi bi trebalo da govorimo o oče naš koji si na nebesima, ali ne s osjećajem poniženosti. Na pamet mi pada priča iz detinstva kada sam imao pet ili šest godina, kada su mi operisali grlo da mi ostrane, ne znam kako se kaže na italijanskom, na španskom je amigfalas. Krajnike, Tada se to obavljalo bez anestezije, pokazali bi ti sladolet koji će ti dati nakon operacije u otvorena usta bi ti stavili nešto i onda bi te bolničar zgrabio, nisi mogao da zatvoriš usta, a doktor bi ti makazama ocekao oba krajnika bez anestezije. Odmah potom dali bi ti sladoled i time je sve bilo gotovo. Nakon operacije od bola nisam mogao da govorim. Otac je pozvao taksi i odvezli smo se kući. Kada smo stigli, otac je platio, a ja sam bio u čudu. Zašto otac plaća tom gospodinu? Čim sam uspjela da pogovorim, upitao sam ga zašto si platio čoveku u autu. On mi je objasnio da je to bio taksi. Ali kako to? Zato nije bio tvoj auto. Nastavio sam. Bio sam uveren da je moj tata vlasnik svih automobila u gradu. Sećan je na to deči i iskustvo pred ocem, koji podučava i objašnjava, dočarava nam naš odnos s Bogom, njegovu veličinu, ali i njegovu bliskost. On je veliki Bog, Bog slave, ali hoda s tobom i kada je potrebno dajeti sladoled. Interesantan mi je taj izraz stanje siročeta. Imam prijatelja koji mi je jednom rekao, uopšte me ne zanima postoji li neki otac, a ako postoji, to je njegova stvar. Drugi put sam jednog zatvorenika, jednog od svojih parohijana, pošto je moja parohija zatvor pitao, zašto si kao mladić otišao od kuće? Odgovorio mi je, zato što je moj odnos s ocem postao nepodnošljiv. Ipak kada su im očevi bili na samrti, obojica su se vratila, prišla njihovoj samrtničkoj postelji da se s njima posljednji put pozdrave, možda je to aktualna verzija parabole iz Lukinog evanđelja. Kući se vraćamo ne zbog gladi, nego zato što znamo da postoji otac koji nas čeka da on nas uvijek tamo čeka a na nebesima je snažan veliki i veličanstven to znači taj izraz na nebesima ali ujedno nam je blizak i stalno nas prati